Nisam namjeravao ubiti svoju sestru. To je bila šala. U životu me i onako nikada nije slušala, iako sam kao stariji brat osjećao da imam autoritet. Ali nakon što je umrla, u svojoj djetinjoj tuzi i krivnji, pozvao sam je da se vrati kući. I vratila se. Bili smo samo nas dvoje. Naši roditelji su mislili da smo sve što su željeli u obitelji. Dječak i djevojčica. Ona je bila malo stidljivija nego što su željeli. Tiha i pomalo čudna, barem meni u to doba. Ali bili smo savršeni jedno kraj drugoga na obiteljskim portretima. Sada, kad nas je ostalo samo jedno, više ne pravimo obiteljske portrete. Sve je počelo kada sam pronašao ključ od njezine sobe. Naše su sobe bile jedna nasuprot druge na drugom katu kuće. Vrata su imala staromodne kvake koje se zaključavaju ključem, koje nismo imali i koje nisam prije vidio. A onda, jednog dana, pronašao sam prsten neoznačenih ključeva u ladici za svaštarije na stoliću u predvorju. Obišao sam kuću pokušavajući ih staviti u sve, dok nisam svaki ključ uskladio s vratima kuće, uključujući naše sobe. Skoro svaki ključ na prstenu imao je rezervni, ali nisu svi. Ključ od sobe moje sestre bio je jedan od njih koji je bio samo jedan. Tada sam dobio ideju. Stavio sam ključ od njezine sobe u džep i ostavio ostale u ladici gdje sam ih pronašao. Čekao sam savršenu priliku te večeri, kada je bila u dnevnom boravku s roditeljima, gledajući televiziju kao i uvijek nakon večere. Popeo sam se na kat pod izlikom da idem na WC i tiho zaključao vrata njene sobe s vanjske strane. Dolje sam se ponašao nevino dok smo zajedno gledali televiziju. Čekao sam dok sestra nije postala pospana, poljubila roditelje za laku noć i otišla na kat. Čekao sam na kauču, smješkajući se u iščekivanju. Prošlo je dosta vremena prije nego što smo čuli njezin krik. Zatim zvuk lupanja drva. Trčala je niz stepenice, u suzama, moleći za pomoć s vratima. Otac je otišao s njom vidjeti što nije u redu. Oboje su se vratili dolje, ona i dalje u suzama, a on zbunjen. Zaključano je, rekao je. Majka je ustala i dohvatila ključeve sa stolića u hodniku. Svo troje su otišli na kat. Čekao sam dok nisu otišli kako bih se prevrtao od smijeha, pretvarajući se da na TV-u gledam nešto smiješno. Do trenutka kad sam postao pospan i otišao na kat, još uvijek su bili tamo, skupljeni, pokušavajući isprobati svaki ključ iznova. Naravno, nijedan od njih nije odgovarao. Majka je predložila da sestra spava u mojoj sobi dok ujutro ne nazovu bravara. To me nerviralo, pa sam izvukao ključ iz džepa, previše umoran da brinem o problemima u koje ću se uvući. To je bila samo šala, rekao sam u svoju obranu. Nakon što smo otključali vrata, majka me natjerala da vratim ključ u ladicu, govoreći da će ga prilikom prvog slobodnog trenutka duplicirati, kako bi izbjegla ovu situaciju ponovo. Naravno, zaboravila je. Tog vikenda, kada su naši roditelji bili odsutni zbog nekog posla, ostavivši nas same kod kuće, dosadilo mi je i ponovo sam to učinio. Moja sestra odmah je znala tko je to učinio. Bilo je to subotnje popodne i to je bilo posljednji put kad sam je vidio živu. Uletjela je u kuhinju i jurila me, zahtijevajući da otvorim vrata. Pretvarao sam se da sam progutao ključ. Do tog trenutka bila je u histeriji i pobjegla iz kuće u suzama, kao da može trčati sve do mame i tate u grad. To nije bilo prvi put da je to učinila. Uvijek bi se odmah vratila kući prije nego što bi stigla do kraja ulice. Čekao sam da odustane i vrati se, ali kako se sat pretvarao u 2, a zatim u 3,
Počeo sam se brinuti. Čekao sam pokraj stolice, najbliže vratima, a zatim pored prozora. U nekom trenutku sam izašao i prošetao dvorištem, a zatim i kvartom, ali nisam je vidio. Vratio sam se kući, srcem u grlu. Odlučio sam nastaviti čekati, umjesto da nazovem roditelje s kuhinjskog telefona. Još 10 minuta, govorio sam sebi, onda ću. U nekom trenutku morao sam zaspati. Sljedeće što sam znao, bilo je kasno. Moji roditelji bili su kod kuće, tresli su me za ramena, kao da me žele ubiti. Prva stvar koju sam primijetio bila je da su oboje plakali. Moja sestra je istrčala na cestu i udario ju je auto. Naši roditelji su tek skrenuli iza ugla na putu prema kući kada su vidjeli krug ljudi i svjetla koja trepću. Pronađena na cesti 2 ulice dalje od kuće. Dalje nego što sam se usudio sam ići. Kada su je odvezli s hitnom pomoći, sirene su bile tihe. Nije bilo žurbe. Bila je mrtva. Moji roditelji su došli kući kako bi saznali je li se i meni nešto dogodilo. I mislim da su tada željeli da sam ja mrtav. Prvu priliku koju sam dobio, ostavio sam ih kako plaču i grle se u dnevnom boravku. Otišao sam na kat u njezinu sobu, otključao vrata i stajao tamo gledajući njezin prazan krevet. Njezinu glazbenu kutiju s balerinom koja je bacala čudnu sjenu na jastučnicu zbog mjesečeve svjetlosti izvan njezinog prozora. Ključ sam nosio u džepu tijekom njenog pogreba. Moji roditelji su me jedva pogledali i nisam ih krivio. Komunicirali su s malo riječi sa mnom od dana njezine smrti, osim u oštrim naredbama da požurim, obučem se, sredim kravatu, uđem u auto. Ponašao sam se kao savršeni sin kakvog su uvijek željeli, ali to ih nije učinilo nježnijima prema meni. Zbog njihova izbjegavanja nekako sam se našao sam u nekom trenutku tijekom ceremonije, gledajući u otvoreni ljes moje mrtve sestre, hladne i bljede, odjevene u svoj balerina kostim. Osjećao sam ključ kako gori u džepu gdje sam držao ruke stisnute. Izvukao sam ključ i otišao pomaziti njene hladne, mramorne ruke, kao da kažem zbogom, žao mi je. Dok sam to radio, ključ sam stavio pod njezine prekrižene prste preko prsa. Molim te, dođi kući, šapnuo sam. Tada nisam plakao, a niti kasnije. Mama je stalno davala obećanja. Bila je previše nesretna da bi prošla kroz sobu moje sestre i posložila stvari nakon pogreba. Obećavala je da će to učiniti jednog dana. Samo ne sada, ne danas. Išla je samo do otvorenih vrata i pogledala unutra. Isto kao što sam ja učinio noć kad je moja sestra umrla. Ali uvijek bi mama zaplakala i otišla, zatvorivši vrata za sobom. Ponekad je stajala tamo, dokad otac nije došao i odveo je. Nisam se usudio približiti joj se. Ponavljala je tu jadnu ritualnu scenu gotovo svaki dan, a zatim svaki tjedan. Prestala je nakon nekoliko mjeseci. Stvari su se polako vraćale u privid normalnosti. Moji roditelji su popustili prema meni tek toliko da mi dopuste da dovodim prijatelje. Trebao sam nekoga s kim bih razgovarao. Moj prijatelj Kif došao jednog dana nakon škole i pričao sam kako sam se prethodne noći probudio u krevetu, čujući slab zvuk glazbene kutije moje sestre koja svira u njezinoj sobi preko puta hodnika. Stalo je čim sam potpuno otvorio oči i sjeo na krevet. Odlučio sam da je to bio san.
ali melodija mi nije izlazila iz glave cijeli dan u školi. Pjevušio sam tu melodiju Kifu, koji je imao apsurdnu ideju da poznaje autora pjesme. Upali smo u raspravu oko toga i kako bismo osvježili njegovu uspomenu na pjesmu i dokazali moj stav, otišli smo u njenu sobu kako bismo pronašli glazbenu kutiju. Vrata su bila zaključana. Virnuli smo kroz ključanicu i vidjeli da je bilo pretamno za to doba dana. Tada sam shvatio zašto. Ključ je bio u ključanici. Soba je bila zaključana iznutra. Kif nije pridavao nikakvu važnost tome, budući da sam bio previše zapanjen da bih mu išta objasnio. Nisam bio raspoložen za zabavu nakon toga, pa je otišao kući. Ostao sam dolje u dnevnom boravku, budan, gledajući televiziju, čekajući da se moji roditelji vrate kući. Jedva sam se suzdržavao od toga da ne nazovem mamu da požuri kući iz dućana ili tatu s posla. Ali kada su napokon došli kući, shvatio sam da im jedva mogu išta spomenuti. Šutio sam cijelu večer do trenutka kad je došlo vrijeme da odem na kat u krevet. Nisam želio ići, ali nisam želio ni dodatno uznemiriti svoje roditelje. Zaustavio sam se ispred svojih vrata i pogledao prema njezinima preko puta hodnika. Tišina. Nisam se usudio ponovo probati kvaku. Bila je subota sljedeći dan i bio sam slobodan od škole, ali probudio sam se rano zbog majke koja je lupala na vrata moje sobe. Prošle noći sam uzeo svoj ključ iz ladice i zaključao vrata, nešto što sam rijetko činio prije toga. Kad je uspjela ući, zahtijevala je da odmah otključam vrata moje sestre, da nemam pravo. Prekinuo sam je i rekao joj da nemam veze s vratima ovaj put. Laži! Brisnula je. Ti i tvoj prijatelj ste se igrali po kući jučer kad me nije bilo doma. Rekao sam joj da je to istina, ali da nismo ništa radili vratima moje sestre, a i to je bila istina. Nije mi vjerovala kad sam rekao da nemam ključ. Morao sam joj reći da sam ga ostavio u ljesu moje sestre. Tada se utišala, ne zbog impliciranja onoga što to znači, već zato što je bila vraćena natrag na sprovod u svojoj glavi. Oči su joj se napunile suzama, ali suze nisu htjele pasti. Nisam mogao sebi dozvoliti reći joj da mislim da je ključ sada u kući s druge strane vrata. Sve na što je sada mislila, sada kada se trgnula u stvarnost, bilo je da ne možemo duplicirati ključ koji nemamo. Što više, zaključila je da vrata nisu zaključana, već samo blokirana vlagom ili nečim drugim. Prikladna kazna za nju, što vrata nije otvarala neko vrijeme. Odlučila je da ćemo taj isti dan morati nazvati bravara. Međutim, kada je iznijela ovu ideju mom ocu, on za to nije htio čuti. Napustio je pola pojedenog doručka za stolom, u kuhinji i zarežao prema garaži da dohvati svoj alat i zatim brže bolje krenuo gore stepenicama, a za njim moja majka. Oprezno sam stajao u hodniku dok se moj otac počeo igrati bravara na vratima moje sestre. Dok smo ja i majka promatrali preko njegovog ramena, isprobavao je vrata na sve načine, povlačio i gurao, precizno udarao ovdje i ondje, te naposljetku kleknuo kod kvake i gurnuo svjetiljku u rupu. Vidio sam kako su mu se obrve podigle. Nešto blokira ključanicu, rekao je, potvrđujući ono što sam ja vidio neki dan. Do tada je bilo već prije podne. Soba moje sestre imala je prozor okrenut prema istoku. Svjetlost bi trebala prolaziti kroz ključanicu, kao što je prolazila kroz razmak ispod vrata, ali bilo je tamno kao noć. Kroz taj razmak otac je gurnuo list starih novina.
dobar komad srednje stranice kako bi pokrio što je više moguće. Zatim je tanak metalni instrument iz seta odvijača zabio u rupu, dok smo svi čuli tanak, jasan zvuk metala na papiru s druge strane vratiju. Točka svjetla se pojavila u ključanici na vratima. Moj otac je pažljivo povukao papir ispod vrata i mogli smo vidjeti lagano opterećenje ključa koje je držalo papir od lepršanja, a zatim, prije nego što je bio na pola puta, težina je nestala, a papir je na našoj strani vrata odjednom bio oslobođen svoje težine. Ključ je nestao. Otac imao zbunjen izraz na licu i okrenuo se da pogleda kroz ključanicu. Zatim se sagnuo na sve 4 da proviri ispod vrata i vidi je li ključ zapeo za nešto ili je nekako pao s papira. No, naravno, nije vidio ništa, nijedno kretanje sjene preko svjetla, nijedan očiti oblik ključa na podu, ni na koji način. Naravno, znao sam što se dogodilo. Bio je uzet pred našim nosevima. Majka je pitala oca je li gotov s igranjem bravara, kako bismo mogli nazvati profesionalca. On još uvijek nije bio spreman odustati i dok su nastavljali prepirati se, ja sam ih ostavio i otišao dolje, van kroz stražnja vrata. Okrenuo sam se oko dvorišta kako bih pogledao prema prozoru sobe svoje sestre izvana. Pažljivo su odabrali njenu sobu. Nije samo imala najbolji pogled, već je prozor bio najsigurniji od bilo kakvih pokušaja provaljivanja izvana. Nije se moglo doći do njenog prozora s krova, niti bilo koje vanjske cijevi. Nije bilo grana drveća dovoljno blizu za oslonac. Ova strana kuće bila je glatka i nepristupačna. I dok sam zurio prema njenim otvorenim roletama i povučenim zavjesama, onako kako su bile posljednjeg dana njezinog života, vidio sam da su prozorski okviri bili netaknuti. Nitko nije ušao kroz taj prozor. Gledajući pažljivo i koliko god sam mogao izdržati, nisam primijetio nikakvo kretanje ili svjetlost iz mraka iza zavjesa. Kada sam se vratio unutra, roditelji su sada bili u kuhinji. Uzeli su odmor, činilo se, od pokušaja otvaranja vrata, ali ne i od svađanja. Utihnuli su odmah čim sam ušao, a kad sam čuo zašto, i ja sam utihnuo. Velika tišina spustila se na nas troje, dok smo s vrha stepenica mogli čuti glazbenu kutiju moje sestre kako svira, onako kako svira kad se poklopac otvori. Bio sam smrznut na mjestu, ali jedva sekundu kasnije otac je urio stepenicama divljim pogledom. Majka ga je dozvala u strahu, ali potom ga slijedila nakon jedva trenutka oklijevanja. Ja sam bio povučen prema gore, kao da sam magnetiziran, iako nisam želio biti ni blizu te sobe. Zatekao sam oca kod vrata, jednom rukom na još uvijek čvrsto zaključanoj kvaki, a drugom oštro kucajući po drvetu, pitajući tko je tamo. Nema odgovora. Moja je majka imala ruke preko obraza, podijeljena između šoka i tuge. Bez obzira koliko su tražili odgovor od pretpostavljenog stranca, kako je to radio otac, ili promijenili taktiku i dozivali ime moje pokojne sestre, kako je to radila majka, ništa se nije čulo s druge strane vrata. Glazba je prestala do trenutka kad sam stigao na vrh stepenica. Izgledalo je kao da smo stajali tamo, zadržavajući dah dobrih pola minute ili tako nešto, prije nego što je otac ustupio od vrata i uzeo majčinu ruku, vodeći je dolje. Kimnuo je glavom prema meni da učinim isto. Dolje su razgovarali šaptom. Pogrebni tonovi u glasovima, pitajući se što se događa. Nisam mogao izusiti mnogo, a po prvi put je moja majka pokazala pravu zabrinutost prema meni. Natjerala me da sjednem za kuhinjski stol dok mi je donijela čašu jabučnog soka da povratim energiju, bojeći se da ću se onesvijestiti.
Primijetio sam svoj odraz u kromiranom kućištu tostera. Blijed kao... Nisam se usudio izgovoriti riječ, čak ni u svom umu. Veći dio vremena ostali smo dolje. U nekom trenutku otac je izašao da pogleda prozor na isti način kao što sam ja učinio i vratio se da izvijesti majku o istim stvarima koje sam ja primijetio. Majka je ponovo pitala trebamo li nazvati bravara, ali vidio sam da joj je odlučnost nestala. I isto tako i ocu. Nije se činilo da mu se previše sviđa ideja. Na večeri me majka upitala, kao da se tek sada sjetila, jesam li zaista ostavio jedini ključ od sobe moje sestre u njezinom ljesu. Kimnuo sam glavom. Samo jednom. Bio sam siguran da jesam, ali više nisam želio biti siguran. Majka nije ništa više pitala. Otac je razmišljao je li pozivanje svećenika možda prikladnije, a majka mu je dala ljutit izraz. Svi su znali da svećenici ne uspijevaju uvijek, a osim toga, ni moji roditelji nisu bili vjernici. Niti u Boga, niti u duhove, niti u bilo što. Nisam bio siguran jesu li čak vjerovali u mene kad sam rekao da je ključ pokopan s mojom sestrom. Ali taj nedostatak vjere održao nas je sve u vrtlogu mučnog beznačaja, gdje je jedino značenje koje se sada pojavilo bilo opasno. Dozvolili su mi da spavam u njihovoj sobi te noći. To je pomoglo mojim živcima donekle, iako je njihova spavača soba bila tehnički odmah do sobe moje sestre, s jednim zidom između, dok je moja bila izravno preko hodnika do njezine. Nije mi smetalo dokle god nisam bio sam. Ne znam kako su uspjeli zaspati ili su možda samo glumili kao ja, ali u jednom trenutku tijekom noći privukao me zvuk glazbene kutije. Nježno, kao da svira sama za sebe, niz hodnik i upravo s druge strane zida. Sljedećeg dana svi smo široko zaobilazili sobu i trudili se ne govoriti o tome. Pokušali smo se ponašati što je moguće normalnije, ali nešto je bilo vrlo čudno u kući. Kao da imamo zlu tajnu koju moramo čuvati, čak i jedni od drugih. S vremena na vrijeme glazbena kutija bi počela svirati s vrha stepenica, obično kada smo bili dolje, i nikada više od nekoliko takta prije nego bi ponovo prestala. Kad god bi to učinila, svi bismo istog trenutka utihnuli. Majka bi probljedila i postala kruta, oči bi joj se napunile suzama, a otac bi pružio ruku prema njoj i čvrsto je držao. Otišao bih sjesti kraj njih, a otac bi stavio ruku oko mojeg ramena. Skoro sam pomislio da je ovo dobra stvar, da ta soba ponovo bude zauzeta, ali nisam mogao smisliti zahvalnost. Ipak sam ja bio taj koji ju je pozvao natrag, ali nisam se usudio priznati tu činjenicu. Bilo je tako još nekoliko dana i bez obzira koliko sam pokušavao odugovlačiti nakon škole, umjesto da odmah dođem kući, uvijek bih bio prvi doma. I moji roditelji su pokušavali ostati što duže vani. Ali sredinom drugog tjedna ove prakse, moja je majka odlučila da moraju nazvati agenta za nekretnine. Namjeravali smo prodati kuću i iseliti se. Ali stvari su se morale prvo pogoršati. Bio sam van sebe od stresa, spominjući nešto o vratima svojim prijateljima u školi, a Kif se sam pozvao k meni da to provjeri. Znao sam da roditelji neće biti kod kuće i nisam želio ići natrag sam, pa sam pristao. Zastao sam nekoliko koraka kad se Kif popeo stepenicama do spavaćih soba. Hodao je ravno prema vratima moje sestre, kao da nije osjetio smrad koji se, barem prema mojim roditeljima i meni, svakog dana pojačavao. Kif je pokušao otvoriti vrata i pronašao ih zaključana, kao što sam znao,
Zatim se sagnuo u struku i pogledao kroz ključanicu. Drugo oko stisnuto, kako bi se usredotočio, a cijelo tijelo pomicalo se lijevo desno nekoliko centimetara, kako bi bolje pogledao. Stajao sam s druge strane hodnika, neugodno se pomičući s noge na nogu. Tada sam čuo umirujući zvuk otvaranja prednjih vrata i moje majke koja ulazi, dozivajući moje ime. Prije nego što sam joj mogao odgovoriti, Kiv se trgnuo natrag od vrata, gušeći se i hvatajući se za vrat. Lice mu je bilo bljedo i prestrašeno, oči širom otvorene i nefokusirane. Nije mogao vikati, ali ja sam vikao umjesto njega, a moja je majka u trenutku bila na stubištu. Upravo na vrijeme da vidi Kifa kako se ruši na pod, vrteći se i trzajući se. Dok je moja majka pritrčavala da mu pomogne, bacio sam pogled na kvaku na vratima. Ništa osim točke svjetlosti i potpune tišine. Odvezli smo Kifa u hitnu, ostavili ga tamo s njegovom obitelji i stigli kući dovoljno rano da kažemo mom ocu što se dogodilo. Kif je progutao vlastiti jezik i ugušio bi se da moja majka nije tako brzo reagirala. Nadređeni liječnik pretpostavio je da je to neka vrsta nesreće izazvana šokom ili nesretne poze. Nešto. Nisam slušao. Moj mučio se pokušavajući zamisliti što je to mogao vidjeti, da ga je njegovo tijelo tako nasilno odgurnulo da se uguši. Želio sam ga pitati sam, očajnički, ali njegovi roditelji mi više nisu dopustili blizu. U međuvremenu su se moji roditelji bacili u potragu za novim mjestom za život. Sada smo znali da smo u opasnoj situaciji. Tijekom sljedećih nekoliko tjedana imali smo lošu sreću u prodaji kuće. Agenti koje smo dobili stalno su pitali o sobi i zašto je ne bismo otključali, a nekoliko ljudi koji su došli na dan otvorenih vrata kuće imali su loš osjećaj u toj sobi. Pretpostavljali su da imamo nešto za sakriti i bili su u pravu. Bez obzira koliko smo lijepo predstavili ostatak kuće, ta soba je otrovala atmosferu. Iako s fotografije drugog kata nije bilo moguće vidjeti da s njom nešto nije bilo u redu. Kuća je bila navedena kao troetažni prostor, a ljudi su očekivali 3 spavaće sobe. Moj otac je smatrao da bismo im samo trebali obećati da ćemo vrata popraviti prije nego se usele, a zatim im dopustiti da rade što god žele s onim što pronađu iza njih. Ali moja se majka s njim prepirala oko etike svega toga. U to vrijeme moji roditelji bili su spremni jednostavno napustiti kuću i prepustiti je nekim rođacima koje nisu voljeli. Planirali su se preseliti u ono što je navodno bila vikendica, ali s idejom da ćemo tamo živjeti. Bila je manje udobna i dalje od moje škole i očevog radnog mjesta, ali to više nije bilo važno. Imali smo samo jedan cilj – izaći. Glazba nas je polako počela izluđivati noću. Negdje tijekom posljednjeg tjedna glazbena kutija se pokvarila, a tinjajući mehanizam počeo je svirati samo jednu notu, iznova i iznova. Jedna nota, iznova i iznova. A zatim je opet utihnula, tako iznenada da je tišina bila jednako glasna kao i bilo što prije ili poslije. Nazvati to glazbom bilo je isto kao reći da je ono s druge strane bilo moja sestra. Možda je nekad bila glazba, ali sada je bila samo mali komad onoga što je nekad bilo u životu. Sada je bila odvratno smanjen fragment cjeline, iskrivljen tako da više nije bio prepoznatljiv kao dio originala. I postajalo je sve glasnije i glasnije, činilo se da se kretalo duž zidova. Roditeljski krevet u kojem sam još uvijek spavao s njima bio je postavljen tako da su naše noge bile usmjerene prema zidu koji je dijelio spavaču sobu od moje sestre. To me donekle tješilo.
znajući da smo bili što dalje od toga i od nje. Ali došlo je do toga da se činilo da glazba prodire u zidove kao da je cijev pukla i prokrvarila u papir. Boja na zidu činila se pomičnom u mom umu i polutami. Nismo mogli zaspati do zore, a naši su se dnevni životi izbacili iz ritma. Kući smo se vraćali iscrpljeni i ostajali na oprezu cijeli dan, slušajući tu jednu notu kako svira povremeno tijekom popodneva i večeri, a zatim smo ostali napeti cijelu noć da bismo sve to ponovili sljedeći dan. Bili smo prilično na izmaku snaga. Moja je majka inzistirala da se preselimo unutar tjedan dana i vozikala nas poput robova kako bismo završili pakiranje dok se brinula o logistici otpreme kutija i namještaja. Tada smo već bili još više napeti i iscrpljeni, a zahvaljujući tome zaspao sam noć prije nego što smo se trebali preseliti. Baš na golom madracu u glavnoj spavačoj sobi s gotovo svim njezinim sadržajem u kartonskim kutijama. Probudio sam se čujući glazbu iznad sebe i odmah pored svog uha. Odmaknuo sam se odmah i vidio da su i moji roditelji učinili isto. Glazba, ta jedna demonska nota, pulsirala je glasnije nego inače kroz zid nasuprot sobe moje sestre, gdje je bio naslon kreveta. Slomljena nota svirala je iznova i iznova i iznova, putujući i nabreknuvši, okružujući nas. Do danas me samo jedna nota koja se svira izolirano na klaviru može dovesti do strašnog živčanog sloma. Fi, mislim. Moji su roditelji bili odmah budni, trčeći se obući i vičući mi da se trgnem dok sam sjedio smrznut. Morali su vikati jer je glazba bila sada tako glasna da bi bilo nemoguće da susjedi ostanu nedirnuti njome. Tvrtka za selidbe koju smo najmili trebala je doći i pomoći nam sljedećeg jutra, ali morali smo izaći odmah, u 3:30 ujutro. Moj je otac rekao da ćemo se vratiti kasnije kako bismo pomogli radnicima ako se pojave, ali sada idemo u obližnji motel s ničim drugim osim torbe pune brzo nabacanih stvari. Požurili smo van i nagurali se u auto, primjećujući dok smo izlazili da je glazba treštala u kući, čak i dolje, ali nije nas mogla pratiti izvan ulaznih vrata. Čim sam prešao prag, zrak mi je lakše dolazio do pluća. Nisam znao da smo se doslovno gušili u toj kući cijelo vrijeme. Iz dvorišta i zatim iz garaže, izvlačeći se iz našeg prilaza, naša kuća bila je tiha kao što bi bilo što trebalo biti u 3 sata ujutro. Dok je moj otac povlačio auto niz prilaz, moja je majka nervozno vikala na njega da pazi na poštanski sandučić, a ja sam se u auto okrenuo prema kući da još jednom pogledam. Kretali smo se prema istoku. Imao sam jasan pogled na prozor moje sestre s tražnje strane auta. Rolete su još uvijek bile otvorene i nije bilo svjetla iz dubine sobe, što sam jasno vidio sada kada su zavjese bile razvučene. I stojeći tamo, u rasporu zavjesa, vidio sam blijedu balerinu na prozoru. Promatrala nas je kako odlazimo.